kicsi? De szerintem akkor az műsle. Most várjad az műsle, az lesz és a kúpt. Andá. Dole ispod. Napravo, moji susedi, gdje su mi kumovi, došli su njihovi kumovi, iz Austrije, jedan bračni par, oni su veliki katolici, ali ona je baš jedna pobožna žena, i onda onako često puta znamo nešto popričat o nekim detaljima, ali onako usitno. Ja sam počeo razmišljati u stvari o tome, ko su stvarno naša braća i sestre, a ko nisu. I ako za uvod u Marku, u trećem poglavlju, imamo ona dva stiha koja se često citiraju u raznim kontekstima, pa i koristi kako god hoće, kako god ko hoće, mi ih sad nećemo tumačiti. Isus odvrati učenicima i kaže, ko je moja mati i ko su moja braća? Tad pogleda na one koji su sjedili oko njega i reče, evo moje majke i moje braće. Jer tko čini volju Božju, taj mi je brat, sestra i majka. I gledajte to razmišljanje o tome, ko mi je brat, ko mi je sestra? Ko nije? Ja vjerujem da svako od nas razmišlja o tome i kroz život se ideje o tome mijenjaju. Kako čovjek raste, tako neke, ono duhovno, tako neke spoznaje dolaze. A onda vidiš, ja sam bar vidio da neki moji stavovi iz početka nisu baš bili kako treba. Jedno od pitanja koje mi dolazilo godinama, to je, ako već razmišljam ko mi je brata, onda moraš se pitati koje su crkve prave. Ili, možemo li reći da smo braća i sestre ako nismo iz iste crkve? Naravno da možemo. Ali, jedno drugo pitanje, to što je interesantno. Da li nas pripadnost različitim crkvenim zajednicama međusobno odvaja ili ne? O tome sam ničer razmišljao dosta. Znamo šta, koliko god možda ne bih htio, ali nekad me to i odvaja ljudi. A već imaš pretpostavku kako će razmišljati, kako će govoriti, šta će reći, pa neke teme ili razgovore ideš izbići. Možda vi ne, ja da. Ja sam shvatio, nije njim to dobro. Ono što je nesumljivo, a to je da naše zajedništvo u Kristu ne određuje pripadnost nekoj crkvi, nego samo jedino duh koji imamo u sebi. Danas se pričati nešto malo drugačije, malo drugačiji pogled od onoga kako inače volimo razmišljati. Mi često kažemo brate ili sestro nekome, a da zapravo ne znamo imamo li isto duh. I onda mi pada na pamet još nešto. A šta ako taj neko s kojim ja razgovaram, s kim pričam. Šta ako smo mi stvarno braća? Ali ako nemamo duha Božja, nego smo nekim drugim duhom povezani, to bi onda značilo da smo braća od ovog svijeta. I da je sve što vjerujemo o sebi kao kršćanima krivo i bezvrijedno. Ne kažem da sam takav. Ne kažem da nisam. I onda kad razmišljamo dalje, onda je sljedeće pitanje, a koja je crkva prava, a koja je Kristova? Je li to katolička, je to pravoslavna, je to protestantska, reformirana, neka crkava reformirane baštine, neka slobodna crkava, ili niti jedna od njih? Vidite, samo je jedan kriterij. Krist. Nema drugog kriterija. Ako nisi na novo rođen, onda nisi Kristo. Bez obzira zoveš li sebe kršćan. To je jedini kriterij. Sve drugo je mlaćanje, prazna slava. Znači šta mora? Najprije moramo ustanoviti, treba, ne moramo ništa, ali trebali bi najprije ustanoviti koji je duh u nama. Je li to duh ovog svijeta ili je to Božji duh? Samo, pa šta ja sad pričam? Gledajte, većina kršćana će vam bez razmišljanja reći, u meni je Božji duh.
bez pardona, bez razmišljanja, koji stopa sa 100% sigurnošću. Zašto oni to kažu? Možda zato što su tako naučili u svojim crkvama. Možda zato što im tako govore njihove teologije, njihove crkvene doktrine, njihovi crkveni učitelji. I oni u to vjeruju. Tako su neki naučili kako su spasenje primili onda kad su izgovorili određene riječi. Neki drugi su povjerovali da su nanovo rođeni zbog određenog nadnaravnog iskustva koje su doživjeli. Neki treći misle da su nanovo rođeni postali činom krstenja. A neki četvrti ni sami nisu sigurni jesu li ili nisu nanovo rođeni. I to je stvarnost današnje kršćanstvo. Većina kršćana danas zapravo ne zna ima li život vječni ili ga ne. Govorim općenito kršćana, znači ne izdvaja ni jednu zajednicu, ni jednu denominaciju. Gledajte, mnogi od tih kršćana se tek nadaju da će možda na kraju svog životnog puta imati spasenje. A da ni sami ne razumiju kako. I to oni malo ne mijenja na stvari. Vjeruju li oni da se spasenje, da su spasenje jednom dobili da ga ne mogu izgubiti, ili vjeruju da ako su ga primili da ga mogu izgubiti, ili uopće ne znaju imaju li ga. I ljudi koji ne znaju, dosta često, pogotovo to vidim među ljudima koji su katolici, oni zastupaju na stav. A ne može čovjek ni znati li spašu. Međutim, znamo šta piše u Bibliji. Pavao kaže vrlo jednostavno, ovo vam govorim da znate da imate život vječni. Dakle, može se znati, nije upitno. Ali ljudi vjeruju kako su naučeni. I ispovjedaju ono što su naučeni i nisu skloni preispitivati ono što su naučeni. To je problem. Ako mi neutemeljeno vjerujemo da smo spašeni, a u stvarnosti nismo, onda smo u jako lošoj poziciji. I upravo je to problem s kojim se mi suočavamo kad upoznajemo nekoga ko za sebe tvrdi da je kršćan. Međutim, prije nego što mi saznamo ko je on, o tome ćemo pričati. Mi moramo znati ko smo mi. Nažalost, mi smo skloni svoju duhovnu poziciju, uzimo zdravo za gotovo. I sad gledaj, ako mi jesmo to što kažemo da jesmo, super. Ako jesi, znaš da jesi, nemoj sumnjati u to što jesi. Ali moraš biti siguran, moraš znati. Ali ako nisi ono, mislim, ako nisi stvarno na novo rođen, džabe ti je sve što vjeruješ. Ne samo to, nego i dani razgovor o tome je li ti neko brat ili nije, ostaje besmislen. Dakle, ako želimo spoznati, sad ćemo doći na. Ako želimo znati je li osoba koju smo sreli stvarno dijete Božje, onda moramo prvo ispitati jesmo li mi na novo rođen. Zašto? Ako smo mi stvarno na novo rođen, onda mi imamo duha Božjega u sebi. A ako imamo duha Božjega u sebi, onda trebamo znati, prepoznati da li je onaj kojega susrećemo zaista na novorođeno duha Božjeg ili nije. Evo je ključ. Ajmo to razmotriti malo. Ako imaš duha Božjeg, onda si sigurno doživio ili si doživila iskustvo kad sretnaš nekog nepoznatog, pa ti srce zaigra, baš onako kako je zaigralo srce Ivanove majci kada je vidjela trudnu Mariju, majku Isusa. Sjećate tog retka u Bibliji? Duh Boži prepoznaje Duh Boži. Duh Boži u nama uvijek prepoznaje Duh Boži u drugoj osobi. I ne samo što prepoznalo, nego nam to daje da znaje. Kad se susrednu dvije osobe ispunjene Duhom Božjim, ispuni ih nebeska radost. Znači, ako imaš duha i susretaš osobu koja također ima duha, postoji neke ograde, sad uzimam u obzir onu idealnu situaciju, da smo ja duhovno dobro i da je ta druga osoba duhovno, osoba duhovno dobro, da nema nekih prepreka, to se mora osjetiti. Ja imam takvo iskustvo. Ja ne znam, imate li ga vi. I
Gledajte, to je iskustvo ovako. Sretneš nekoga, zaigrati srce, nije ti jasno što se dešava. Sve što mi ova osoba tako draža, ja uopće ne poznam. Ili, zašto se radujem, evo konkretno, zašto se radujem onom čovjeku koji dolazi kod nas servisirati auto, zašto ima tu neku posebnu naklonost za njega, u svom srcu ne vidi nikakav razlog za to. Pa nakon mjeseci i mjeseci, nakon ne znam koliko susreta u servisu i razgovora, shvatiš da ti je to brat. Konkretno, Teo Marina. Znači, primjer je i stvarnost. Ili, a zašto me ona žena kad svako malo dođe kod nas u firmu sa onom malom djevojčicom tako draga, a ne osjeća nikakvu fizičku privlačnost prema njoj. I to traje godina. Onda je upoznao muž. A oni kršćani, ljube Boga, samo tako. Ne trebaju reći. Te osobe koje imaju duha Božjeg u sebi, ako ja imam duha Božjeg u sebi, on će mi svjedočiti i reći, to ti je brat, to ti je sestra. I sad, kad dođemo zajedništvo svijet, kad dođemo u crkvu, u dom Božji, ili kako već zovemo to mjesto kršćanskih susreta, osjećamo li tamo tu radost? Igra li nam ta srce? Sigurno postoje neke osobe u kršćanskom zajedništvu kod kojih to osjeća. A postoji zasigurno puno više osoba u tom istom crkvenom zajedništvu kod kojih to ne osjeća i za koje nemamo nikakvo presvjedočenje. Ima još. Ponekad se možda nađe i neko za koga ga susretnemo, osjetimo nemir ili odbojnost. To je osoba koja ima drugu duha. Možda čak i demon. Ja znam za jednu takozvanu sestru. Imali smo kućne grupe zajedno godinama. Bio je jedan period kad je ta žena počela moliti. Ja sam na potrebu vrištati i utječi. Niko drugi. Potom. Ali gledajte sad. Rekli smo ono, situacija kad prepoznaš, situacija kad prepoznaš neki drugi duh, a šta je s ovim ljudima između, jer to znači da oni nisu spašeni. Pa ne mora znači. Nisam to rekao i to neću reći. Jesu li oni naša braća i sestra ili nisu, to je odgovor koji nam može dati samo Duh Sveti. Puno puta nećemo imati tu informaciju, taj odgovor, ako nećemo moliti, tražiti da nam Bog pokaže. Znači, to što mi nije srce zaigralo kad sam nekoga sreo, ne znači da taj neko nije dijete Božje, da nije na novo rođen. Možda se taj neko baš sad nalazi u takvom jednom duhovnom stanju kakvom se ja sad nalazim, pa baš i nisam duhovno sjajno i sasvim sigurno da u meni nećete osjetiti taj duh Gospoda danas. Pričamo iskreno. Nismo mi uvijek na vrhuncu, nekad smo gore, nekad smo dole. Neka su neke stvari u našem životu koje nas odvuku dalje i onda, ako postoji grijeh u mom životu, onda će Duh Gospodnji uzmaknut malo. Neće mene Bog napustiti. Neće tebe Bog napustiti. Ali će uzmaknut tamo gdje ne može Bog boraviti tamo gdje je grijeh, gdje je nečisto. Ako se ja nečistim, on će se malo maknuti sa strane i reći, hajde očisti se, osveti se, vrati se. Sigurno vam neće igrati srce kad me takvoga sreba. Dakle, ovo je samo jedan dio priče koji voli da razmislimo o tome. Dakle, opet vam ponavljam, nisam rekao da ljudi za koje ne osjećate ništa nisu na novorođenju. Ali zato je prvo pitanje, nije ko je on, nego ko sam ja. Iako jesam, to što kažem da jesam, u kakvom sam odnosu sa Gospodinom sad. Zato je rekao, Pavle, da se preispitivamo, ne? Upravo je tu. Gledajte, mi imamo puno ljudi u zajednicama, kršćanskom zajedništvu, koji su se iz raznih razloga odrekli sile Božje. Ne Boga, odrekli se sile Božje. Oni vjeruju svojim umom, ali njihova vjera u tom momentu, možda je neka bilo drugčije, možda će sutra biti drugčije, govorimo onome što je trenutno.
Njihova vjera nije živa vjera. Mnogi među takvim kršćanima pokušavaju sjediti na dvije stolice. Žele zadržati dijelove stare u životu, a žele hodati sa Isusom. To ne ide. Ali svjedoci smo svi. Možda ste vi savršeni, niste. Ja sam sebe uvatio puno puta kako pokušavam zadržati ovu vjeru. Ne možeš zadržati. Moraš otpustiti sve. I dok to ne napraviš, nema naprijed. I to je nešto što svako od nas mora proći. Izbori se s tim da bi nastavio rast dalje i to je normalno. Ali kad tako radimo, kad se borimo sa tim nekim kušnjama, kad nam dođu neke stvari u život koji nam skrenu pogled sa Gospodina na svjetlo, na stvari, onda se i želja u nama da se svidimo Gospodinu malo smanje, tako? A ne bi tako trebalo biti, to je isto normalno. Dakle, ovo nije neka nevažna stvar. Ovo je nešto što danas ubija naše crkve. Zašto? Zato što se ta pojava toliko raširila među kršćanima, toliko je došlo i liberalnih ideja i svega i svačega. Nažalost. A onda se najgora stvar desi kad ljudi koji su tako mlaki, ni vrući, ne studeni, mlaki, u duhu, ali sposobni u tijelu, pa kad zauzmu poziciju u crkvu. Pa cijele zajednice krenu nekim smjerom mlakost. I u tim zajednicama ima braće i sestre. Ok. Pokušavam nešto drugo reći. Da imamo danas ljudi koji su tjelesni propovjednici i ono što oni naučavaju može biti vrlo slično, a ponekad i od riječi do riječi točno onoma što piše u Bibliji. Znači, ne pričam vam sad o lažnim učiteljima koji krive Božje riječi uče nešto naopako. Pričam o ljudima koji su dobronamjerni, kojima pročitat će vam iz Biblije točno ono što je i reće vam točno ono što je, ali u razini onoga što razumije. Tijeli sam čovjek, duhovno ne vidim. Malo ćemo sad preskakati. Želim ovo reći. Moguće je sve govoriti ustima kako treba, a i dalje ne biti na pravom putu. I činjenica je da svako onaj ko naučava vas uči samo ono ili onoliko koliko razumije. Evo jedan primjer. Pa ćemo to preći preko toga dalje. Dakle, ovako, hoda sa Gospodinom i biti njegov učenik je više nego poznavati njegovu riječ i izvršavati. Naime, kako da vas pouzdanje u Boga nauči čovjek koji to pouzdanje nema? Ova može pričati o njemu, ali vi ga nećete vidjeti u njemu. Neće vam biti primjer, a sve će varati točno. Kako će vam imati pouzdanje ako Bog ima samo znanje na iskustvu? Tako. A šta ako je nečije iskustvo sa Bogom zasnovano samo na milosti koju je primio samo zato da bi mu Bog pružio još jednu priliku da razumi gdje je pogriješio i da ide dalje? Dakle, šta ako su nadnaravna iskustva kojima je neko bio svjedok zapravo bila tek djelovanja Duha Božjega oko njega? Ne u njemu. Dakle, takva osoba nema svjedočanstvo povezanosti vlastite vjere sa milošću koju je primio. Možda vam ovo sad malo izgleda teško. Ali da ne budete zbunjeni kad spominjem milost, objasnit ću to. Kad vas Bog na nešto pozove, a vi mu se odazovete, vi tada sa vjerom stojite na njegovom obećanju. A to možete? Zašto? Jer znate ko vas je pozvao. I znate da on ne griješi. I znate da vas neće ostaviti na cjedilu. Ako ne znate to, onda ne poznate Boga. Uvijek. Međutim, da bi se oslonili na njegovo obećanje,
Moramo se nužno suočiti sa krizom vjere. I tek kad snagom svoje vjere, ovo je ključ zašto puno stvari u kršćanskom životu ne funkcionira. Tek kad snagom svoje vjere prođemo kroz tu kušnju, i onda će nas Bog blagosloviti i nadodati nam sve ono što nam je nedostajalo, da bi ono nemoguće što smo pozvali postalo moguće. To nije milost. Ali toga vam ovo govori. Kad se vi vjerujemo da zovete Bogu, izvršite ono na što vas je Bog pozvao, onda to nije Božja milost. To nije milost. Ako si vjeran Božjem pozivu, ti nisi uradio ništa što bi bilo dovoljno da ti to u svoje snazi možeš napraviti. Ne. Bog je taj koji je zbog tvoje vjere nadodao što ti fali. Znači, to što si dobio nije milost, nego je rezultat poslušnosti. A na poslušnost smo pozvani. Sluga koji vrši ono što mu je zapovjeđeno, nije zaslužen za izvršenje. To mu je obaveza. Zato sam vam rekao da to nije milost, da ne bi neko krivo shvatio. Dakle, kako će propovjednik, pastir ili učitelj naučiti vjernika da bude poslušan Bogu usred nečeg nemogućeg, ako on sam tako iskustvo ne ima? Nikako. I zato je stanje današnjih crkava ovako loše. Malo se govori, malo se poučava o ovakvim situacijama, a to je srž kršćanstva. Bog te zove u nešto da radiš za njega, moraš se suočiti sa krizom vjere, moraš se suočiti sa nemogućim. Zašto nemoguće? Pa ako ideš napraviti nešto za Boga, cijeli pakao će se okraniti protiv tebe. Ali Bog ti daje pobjedu. Ako te on zvao, on će te osposobiti. Nama je hoćemo li mu vjerovati, proći kroz to ili neće. Puno puta, ja o sebi govorim, puno puta nisam prošao. Ali bilo je situacija kad jesam. I onda, ljudima koji znaju slušati Boga, koji ćemo biti poslušni, njima ne trebaju ljude koje je Bog izabrao, njima ne trebaju teološki fakulteti da bi mogli služiti, nego im treba nešto drugo. Škola iskustva hoda sa živim Bogom. To ne znači da je loše studirati teologiju, to ne znači da je znanje loše ili nepotrebno, nije, treba. Ali ono što prije svega Bog traži od svojih slugu, se ne može naučiti u nijednoj ljudskoj školi. Hoda s Bogom možete naučiti jedino isključivo vlastitim iskustvom. To potpuno pouzdanje u njega i predavanje uzdi svog života u njegove ruke. To je kršćanstvo. Kad smo rekli gospodine, ja sam tvoj, rekli smo mu, ti si moj gospodar. Ja se odričem sebe da bi ti živio u meni. Zašto? Jer ne živim više ja, kaže Pavao. Mi cijelo vrijeme imamo svoje ideje što bi mi htjeli, a Bog ima nešto drugo za nas. I onda kad vidimo da nas Bog u nešto zove, normalno da imamo 100 strahova. Dakle, meni je žalosno da vidim koliko se ljudi jako vole oslanjati na druge ljude, na ljudske nauke ili na suho znanje. I onda u tome traže sigurnost. Mene sigurnost treba tražiti gospodinu. A znanje je bitno, treba biti. Međutim, sve što mi trebamo znati već je zapisano u Bibliji i dostupno nam je i da saznamo i da razumijemo. I ovo je sad druga bitna stvar. Duh Gospodnji je tu među nama.
On je poslan da nas uvede u svoj istinu. I to nije priča za neke, to je priča za sve. Meni je žalosno kad vidim koliko se kršćana oslanjaju na propovjedi drugih ljudi, na te crkvene nauke, na teološke objašnjenja, ali istovremeno ne žele čuti šta im Duh Gospodin govori. I znate šta se dešava često? Kad ljudi nisu dobro poučeni ili kad su krivo poučeni, a vjeruju autoritetima koji su ih poučili, što je logično, svi mi vjerujemo autoritetima, ali vjerujemo u vrhunskom autoritetu. I to je ključ. I onda ljudi promisle da su krivo razumili. I znate šta puno puta kažu? Pa ja sam mislio da me Bog zove u to, ali valjda bolje zna oni koji je završio fakultet. Tako, pa bolje zna, on je pastor. Ili on je teolog. Kako ću se ja mjeriti s njim? Pa ne mjerim se ja s njim. Nego ako ja imam Duha Božeg, onda ja čujem što taj Duh Boži govori. On je vrhunski autoritet. Bog da je zamislio da je teološko obrazovanje neophodno da bi mogli služiti, onda bi svi oni apostoli i učenici najprije prošli fakultete pa bi išli dalje. I ovaj. U starozavjetnom sistemu smo imali situaciju da su svećenici odrađivali puno toga za narod. Ali tamo smo čitali ono, moj narod gine jer nema znanja. Dakle, znanje bi. Ali danas, gledajte šta se dešava kad ne slušate Duha Božijeg. Onda imate na stotine različitih nauka, različitih teologija, različitih tumačenja, različitih denominacija. Gdje to vodi? Vodi u razdvajanje umjesto jedinstva. Dakle, jedino što mi možemo napraviti da bi znali šta je istina, redovno čitati Bibliju, tražiti lice Bože, moliti Boga da nam obrati šta, objasni šta je istina i biti strpljivi. Bog će nam, gledajte, ako imamo istog duha, svi ćemo čuti isto objašnjenje. Neko će ga skuži prije, neko kasnije, neko će ući dublje u to, neko ne, a svi ćemo čuti isto. Jer je Bog jedan, duh je jedan i govori uvijek jedno te isto. Problem je kad neko umišlja da ima Božji duh, a vodi ga vlastita mašta, ili ga vodi neki drugi duh, onda ćemo čuti mnoge različite stvari. I zato je bitno da znamo kojeg duha ima. Sad se vraćamo na početak priče. Ako želiš znati kojeg duha imaš, ispitaj plodove svog života. Život kršćanina je život svakodnevnog ispitivanja sebe, svojih postupaka i svojih vjerova. A ovo provjeravanje se vrši i može se vršiti samo jedino ugledalo Božje riječi. Pred Duhom Božjim. Pred Bogom. Ko to ne radi, gledajte, zavaravaj sebe i najgore što otvara đavolu put u svoje srce. I sad ćemo onako kao zaključak reći nešto što vam nisam već, već sam o tebi pričao, ali zaključak ovaka. U ovom svijetu, u svijetu postoje dvije crkve. Crkva Božja, to je Kristova crkva, i crkva vražja, to je otpadnička crkva. I znate što je tragedija? Što su pripadnici te dvije crkve izmiješane. Sjede zajedno u istim prostorijama. Nemojmo onda pitati, jel valja ova crkva, valja ona crkva? Ne, ne, ne. Stvar je individualna. Jer taj ima Duha Božjeg, nema, ni brat ili nije. Ako nije, treba da vam analizira. Što je koja je to stvar? Kao one skupove u školi. Postoji Kristova crkva i crkve kao organizacije ljudske koje se negdje poklapaju sa više ili manje sa Kristovom crkvom. Nažalost. A neke se uopće ne poklapaju. Meni je jedna ovako interesantna napomena, usporedba bila da su pripadnici te dvije crkve izmiješani međusobno kao riža i kamenčići u istoj vreći. Znate, kad se riža, nekad je to nama bilo normalno, da riža nije bila očišćena, nego se je čistija prije kuhanja. Da izbaciš sve one kamenčići.
I to preispitivanje, to je ono što trebamo raditi. Kad je to bilo normalno, jel? Ako nisi dobro očistija, kad se skuva polomija se zube. Jer li mislite da je u duhovnom svijetu drugčije? Pa nije. Ono što jedete, to ćete biti. Tako, to je neko rekao. A duhovno, čim se hraniš, takav postaješ. Hraniš se duhovnim stvarima, automatski postaješ duhovniji. Hraniš se svjetovnim stvarima, postaješ svjetom. Tako i ovdje, ako se hranimo prevarnim naucima ovoga svijeta, i mi ćemo postati varalice koje varaju najprije sami sebe, a onda je sve po sebi. A ako se hranimo riječju Božiju, uz asistenciju Božjeg duha, i ako sve preispitujemo kao oni plemeniti berejci, pa odbacimo sve što je loše, prvo u sebi, onda u sebe, onda ćemo se mi hraniti čistom hranom, nećemo imati duhovnih probavnih problema, tako? Nešto mi sad tu bilo interesantno, kad smo za gospodnju večer, pismo govori baš za gospodnju večer, ali mislim da taj princip vredi malo šire. Tamo kaže, ko nedostojno uzme gospodnju večeru, da uzima na sebe osudu. Apostol tu nastavlja, pa onda kaže, znate ono, zato su neki bolesni, neki umiru, jer ste nedostojno prišli, jer su nedostojno prišli gospodnjem stolu. Koliko nas, koji smo gospodnje večeri prišli, ne jedno, nedostojno. Ja znam da jesu. Okljen, desi se. Zato na Božja reči govori. Ispitujte se prije gospodnje večere, najprije se pomirite s Bogom. I taj princip treba vrijediti za cijeli naš život. Da to nije samo ograničeno na taj moment, jer je gospodnja večera, pa ćemo se sad malo srihtati. To treba biti naša svakodnevna rutina. Zato recimo one bratske crkve koje imaju na svakom sastavu gospodnju večeru, to će loša stvar. Ne kažem da tako treba biti, a to će biti loša stvar. Dakle, ako ispoštujemo ovaj naputak, ako smo poslušni Božjoj riječi, i ako dozvoljamo Božjem duhu da nas mijenja, da nas popravlja, da nas vodi, da nas uči, i tek ćemo onda biti u ispravnom odnosu s Bogom. Onda ćemo moći prepoznavati duhovne realnosti oko sebe i tek ćemo onda znati s kim imamo posla. Nakon toga nam neće biti potreba neko sa strane da nam kaže, e, ovo valja, ovo ne valja, ili ovo zajedništvo ne valja, ili krivo radiš, ili u grijehu si. Sve to ćemo već znati. To je Božji posao da nam kaže. Naše posao da budemo blizu njega. I gledajte, onda više nećemo gledati iz koje crkvene zajednice neko dolazi, ni kakva mu je teološka pozadina, nego ćemo duhom prepoznati ko je pred nama, je li brat ili nije. I to je to, ako je brat ili sestra, pa to je predivno. Ako nije, evo prilike za evangelizaciju. Evo, možda malo duže, ali meni je govorilo je par stvari, mi je nekako bilo na srcu da podijelim s vama.